Dragi naši, evo nas opet i nastavljamo u mjesecu srpnju sa našim katoličkim videom. U ovom videu je možda mrvicu dugačak, sad ćemo to vidjeti što će moja uvažena supruga više o tome reći. Sada vam prepuštam njoj. Evo, kao što je rečeno, 23. srpnja dolazi, to jest je danas, i slavimo Svetu Brigitu Švedsku, koja je zaštitnica Europe. Sveta Brigita rođena je u Apsalu u Švedskoj 1303. godine, a umrla je u Rimu 23. srpnja 1373. godine. Svetica Rimokatoličke crkve, mističarka, utemeljiteljica, otkupiteljeva reda, Brigitinskog časni sestara, najpoznatija svetica sjevernih naroda Europe i književnica. Najpoznatija je po 15 molitava Svete Brigite te po 7 molitava Svete Brigite. Brigita se rodila kao kćerka ugledne švedske obitelji u Finstadu kod Apsale. S 10 godina slušala je jednu propovijed o muci Isusovoj, koja je na nju silno djelovala i pod njezinim je dojmom ostala cijeloga života. Prvu noć nakon te propovijedi ukazao joj se raspeti gospodin Isus i pozvao je na trajno razmatranje svoje muke. Ona se tome pozivu odazvala, pogotovo kad je godinu dana kasnije izgubila dragu majku. Do svoje udaje, već u 14. godini, živjela je kroz 3 godine kod svoje tetke, odvojena od oca i svoje obitelji, što je bilo veoma teško. U takvom stanju sve više se sjedinjavala s Kristom, pa je iz toga upoznala povezanost između grijeha i poniženja u čovjeku s jedne i pomirenja i milosti u Kristu s druge strane. Udavši se po očevoj volji veoma mlada za Ulfa Gudmarsona, rodila mu je 8 djece. Postavši uzornom suprugom i majkom, imala je sreću da je i njezin muž bio dobar čovjek, po naravi blag i te bogobojazan. On je uz nju u svakom pogledu lijepo napredovao. Brigita je svoju djecu veoma dobro odgojila. U jednom viđenju rekla joj je blažena gospa: "Nastoji oko toga da tvoja djeca postanu i moja." Ona je tu preporuku savršeno ispunila, tako da je u jednom spisu zavrijedila ovu pohvalu. Brigita je imala 4 muške i 4 ženske djece i sve ih je imala svete. Njezina kći Katarina proglašena je svetom. Brigita je bila srce i duša brojne obitelji, velike kuće s brojnom služinčadi te bogatog imanja. Na sve je stigla, za sve se brinula, ali je našla vremena i za molitvu i omiljelo razmatranje Kristove muke. Da se što više se obliči s Kristom patnikom. Činila je velike pokore, mnogo je postila, a osobito strogo u korizmi. Uz to je vršila i mnoga djela milosrđa za siromašne, bolesne, patnike, pale djevojke. Nakon muževljive smrti Brigita je sve više ulazila u javni život crkve i Europe svog vremena. Više je puta među posvađanim kraljevima izvršila mirotvornu posredničku ulogu, zauzimala se za povratak papa iz Avignona u Rim, za poboljšanje čudorednog života biskupa i svećenika. Došavši u Rim, ondje je godinama stanovala u jednoj kući na Piazza Farnese. Tamo se mnogo brinula za hodočasnike što su dolazili u Rim iz srpskog sjevera. Brinula se ne samo za njihov smještaj, već još više da im svećenici u njihovu jeziku pružaju vjerske usluge, osobito propovjedanjem i ispovjedanjem. Svetica se trajno bavila mišlju o osnutku otkupiteljeva reda. Poticaj za to dolazio je od samoga spasitelja. Tu zamisao
Tu će zamisao ostvariti njezina kćerka Katarina, te uz odobrenje pape Urbana V. u Vadsteni osnovati slavni samostan od dva dijela za muškarce i za žene. Godine 1372. Brigita je pošla na hodočašće u svetu zemlju. U svibnju je stigla pred Jafu gdje se brod nasukao, ali se ni jednom putniku nije ništa dogodilo. U Jeruzalem je prispjela 13. svibnja, ondje se nastanila u Franjevačkom svratištu za hodočasnike. U Isusovoj je domovini ostala 4,5 mjeseca. Imala je u programu pohoditi mjesta Isusova rođenja, krštenja, muke i smrti. Nalazeći se u bazilici Svetoga groba i moleći se, vidjela je u duhu cijelu Isusovu muku. Posjetila je Betlehem, mjesto Isusova rođenja. Kad je bila u blizini Getsemanija, na grobu Majke Božije, primila je objave o Marijinu životu i njezinu slavnom uznesenju na nebo. Druge manje objave primila je u dvorani posljednje večere na Maslinskoj gori i na Jordanu. U svetoj zemlji kao majka doživjela je veliku radost i utjehu, jer su Franjevci samostana na brdu Sionu njezina sina Birgera posvetili za viteza Svetoga groba. U Svetog Franju Asiškog sveta Brigita se ubraja među najglasovitije srednjovjekovne hodočasnike svete zemlje. Ta je svetica u katoličkom svijetu postala slavna još i po svojim spisima koji su skupljeni u jedan svezak i nose naslov objave. Oni su trajni mistički i literarni spomenik po kojem je svetica ušla u povijest kao Boži apostol i prorok i kao vidjelica i mističarka sjever. Objave svete Brigite stručnjaci smatraju pravim književnim i mističnim remek dijelom, jer su pisane živim, slikovitim, koji puta i dramatskim stilom. To je dijelo puno poezije, pa je kadro očarati i najprofinjenije književne sladokuse. Pisano je latinskim jezikom, ne doduše klasičnim, ali unatoč tome dostojanstvenim. U objavama kao ideje vodilje dolaze do izražaja misli o Božjem gospodstvu, njegovoj pravednosti, ali s kojom je uvijek povezano njegovo preobilno milosrđe. Objave izražavaju na osebujan način velike srednjovjekovne pobožnosti, osobito prema Kristovu čovještvu i presvjetoj djevici. Sveta Brigita veliča Marijino bezgrešno začeće, od svetaca slavi svetog Josipa i one svete kojih je svetišta kao pobožna hodočasnica pohodila, osobito ono svetog Jakova u Komposteli, mnogo govori o anđelima, osobito o čuvarima. Spomendan joj se je 23. srpnja, zaštitnica Europe, Švedske i udovica. Evo, dragi moji, to bi bilo to za od svetoj Brigiti. Ako vas još nešto više zanima, sami si potražite i pročitajte. Ako želite pročitati njezine spise, ako imate mogućnosti, evo. Ja nisam imala tu, mislim imala jesam, ali nisam nikad posudila tu knjigu, tako da ako mogućnost postoji da se posudi, posudite pa pročitajte. Ja ne mogu iz svog iskustva reći jer nisam pročitala, tako da, evo. Eto, dragi naši, ako vas više zanima o ovom videu koji je sad protekao, progledajte si na internetu malo više o nazivu tog videa i malo više saznajte. A mi se vidimo u idućem i ne zaboravite lajkati ovaj video, šerati ili podijeliti na vaše društvene mreže, a do tada budite lijepo pozdravljeni. Bok.